Dobar dan svima, good afternoon to all. Dobrodošli na konferenciju za medije uoči sutrašnje utakmice između Hajduka i rumunjske momčadi FCSB. S nama su trener gospodin Željko Kopić i vezni igrač Stanko Jurić. Najprije riječ dobija gospodin Kopić. Dobar dan, pozdrav svima, pozdrav vašim kolegama iz Rumunjske. Evo, nakon prvog kruga i dvije pobjede protiv Slavije, očekuje nas Steaua, raspolažemo sa velikim brojem informacija. Svjesni smo da nas očekuje ekipa koja posjeduje kvalitetu, koja posjeduje kvalitetan napadački potencijal, ekipa koja inzistira na igri, koja ima dosta svojih dobrih strana, ali ima i onih koje nisu tolike dobre, koje ćemo pokušati iskoristiti. Imamo najmanje 180 minuta ispred sebe i vjerujem da ćemo već na sutrašnjoj utakmici prezentirati dobar nogomet i da ćemo ostvariti kvalitetan rezultat pred onu uzvratnu utakmicu. Stanko. Dobar dan, pozdrav svima. Pa ništa, mi ovaj stvarno na pripremama smo dobro radili i ovaj znamo koliko znači ova pobjeda i ulazak u skupine našim navijačima. Poginit ćemo da uđemo i kažem, imamo 180 minuta, da ćemo sve od sebe da tako bude. Pitanja? Izvolite, gospodin Bilić. Evo je Pović, ja sam prvi trener. Kakvi je zdravstveni bilten, odnosno ko može igra, ima li ovi uvrijeđeni, povrijeđeni, kakva je situacija u slačionici? Pa evo, imamo još jedan trening nakon ove pres konferencije. Nakon ozljede u konkurenciju se vraća vratar Posavec. Nakon viroze jučerašnji trening je odradio i Palaversa, tako da će oni konkurirati za utakmicu. Nije više s nama Toma Bašić, kojem ovim putem zahvaljujem na dosadašnjem, na kompletnom doprinosu, svemu što je dao za klub, za momčad, i želim puno uspjeha u nastavku karijere. Pod upitnikom je Said, koji je na ovoj prošloj utakmici protiv Lokomotive osjetio mišićni problem. Nema Beširovića, nema Duke, nema Žajra i nema Nižića. Svi ostali, kažem, vidjet ćemo danas na treningu. Vjerujem da će svi ostali biti spremni za utakmicu. Samo vezan za ovoga Nižića. Pa nema valjda toliko vremena već virozu, ili on ljud, pa zato što Hajduk neće da pusti? Pa dobro, Nižić je rekao da se ne osjeća spremnim za utakmicu i u ovom trenutku je maksimalni fokus na igrače koji su na dispoziciji i da napravimo sve da sutra budemo na najvišoj mogućoj razini. Možete malo razjasniti situaciju s Futačem? Je li on u konkurenciji, ako nije u konkurenciji, zbog čega? Marko je, evo, sad onako već malo konkretnije trenira sa ekipom. Kažem, danas nakon treninga ćemo, ovisno o stanju i o potrebama momčadi, ćemo odlučiti koji igrači idu u karantenu, koji konkuriraju za utakmice i u konačnici koji su nam u optimalnom stanju za početnih 11, a koji nam eventualno mogu dati doprinos s klupe. Za Stanka, prije tjedan dana si bio još na klupi zapravo u onoj utakmici protiv Slavije. Tjedan dana poslije, evo, odlaskom Bašića postaješ zapravo prva opcija. Jesi li spreman za preuzeti taj teret prvog Hajdukovog zadnjeg veznog? Jer znamo da je tu leži ključ mnogih utakmica. Pa normalno da sam spreman. Cijeli život radim, zato i živim. I čekao sam ovu priliku. Cijeli život dočekao sam i sad teško da ću je ispustiti. Kako je atmosfera u slačionici i koji bi vas rezultat u ovoj prvoj utakmici zadovoljio? Pa atmosfera je dobra. Mislim, pričali smo zajedno ona utakmica sezone. Moramo tu dobiti utakmicu i cijela sezona, ja mislim, da se može okrenuti na našu stranu.
Pitanja? Toni. Rekli ste trenu da se može očekivati bolja igra. Na osnovu čega to temeljite posljedice na ove utakmice koje ste do sada odigrali? Hajduk nije blista igra i čak se osudio slabo. Koji je argument da možemo očekivati sutra na večer bolje Hajduka? Pa dobro, mi smo svjesni stvari koje su bile dobre u svim utakmicama, isto tako oni koje su bile loše. Analizirali smo utakmicu protiv Lokomotive, vidjeli smo one probleme koji nam se događaju u zadnje vrijeme, da smo dosta sterilni u završnoj trećini, da nam treba kvalitetniji protok lopte. Svjesni smo da je dosta igrača se promijenilo, da imamo igrača koji su nam se priključili kasnije koji nisu u optimalnom stanju. Isto tako smo kroz analizu vidjeli da je Lokomotiva imala jedan jedini udarac u naš okvir gola, da smo mi bili ti koji smo htjeli igrati, koji smo dominirali, ali kažem, nedostaje nam konkretnosti. Ja sam apsolutno svjestan stanja na terenu, svjestan sam onoga što treba biti bolje. Mi na tome radimo, iako nemaš previše vremena za neke stvari, ali kao što je Stanko rekao i svi znamo da je sutra za nas izuzetno bitna utakmica. Bit ćemo spremni, dobro smo analizirali protivnika i ja vjerujem u sve ove igrače koji će istrčati i da ćemo odigrati jako dobru utakmicu. Evo još jedno pitanje, može li očekivati Šegu i Delića u prvih 11, odnosno jesu li njih dva u prednosti ispred Ivanovskog? Pa, Šego i Delić su u konkurenciji. Jasno sam naznačio nekoliko puta još od početka priprema da je jedan od naših ciljeva da ti mladi igrači dobijaju minutažu. Sigurno da treba procijeniti, o tome smo razgovarali, pravi trenutak, kad je to za igru u prvih 11, kad je to za ući, i sigurno da na njih računam da će dobivati minutažu i sutra i u narednim utakmicama. A o izboru za sutrašnju utakmicu u prvih 11 ovoga ne bi, jer nikad ne izlazim sa sastavom pred utakmicu. Gorane. Prve četiri utakmice su prošle tako kako jesu, sutra utakmica, ono, da iskoristim taj slogan, ili jesmo ili nismo. Nije utakmica za svakoga. Hoćete birati igrače po karakteru ili po nekakvom dosadašnjem dojmu? Pa karakter je karakter, to jest osobine ličnosti su jedna od primarnih stvari u selekciji. Ona je izuzetno bitna. Mi smo još od mog dolaska razmišljali i puno razgovarali o tome šta je zapravo DNK Hajduka, kakvi nam igrači trebaju, kakvi nam igrači trebaju posebno u utakmicama koje, kako vi kažete, u Hajduku su te utakmice vrlo često ili jesmo ili nismo, i nije se s tim lako nositi. I kad pričamo i o tim mladim igračima, to sigurno da ide u taj kontekst, naravno, da je s jedne strane teško zadržati igrače koje neko drugi, ko može recimo više platiti, prepozna kao karakternog i kvalitetnog, to jest da je puno teže takvog igrača dovesti u klub. I sigurno da mi je drago što konkretno i Stanko, koji je dočekao svoju priliku, on ide u taj kontekst igrača koji nosi karakter, koji nosi energiju, koji nam može u tom segmentu pomoći. To je sigurno nešto što će nama sutra biti od izuzetne važnosti, i to je segment o kojem vodim računa u pripremi sutrašnje utakmice. Kakva atmosfera, kako okružuje u slačionici? Pa, atmosfera je nogometna, znači ima onih koji su izuzetno motivirani za pokazati ono što mogu, koji jedva čekaju sutra istrčati na travnjak. Sigurno da kao i u svakoj slačionici ima onih koji čekaju svoju priliku, ali generalno mislim da utakmicu dočekujemo
izuzetno natjecateljskoj atmosferi. Imali smo svi skupa jučer jedan razgovor gdje su i predsjednik i sportski direktor naglasili važnost ove utakmice i zaista nam je maksimalan fokus i činimo sve zaista da budemo na visokoj razini. Gospodin Maljković, pa gospodin Gašparević. Treneru, vaš kolega, rumunjski trener, je rekao da inače uvijek želi pobjedu, ali da bi na Poljudu bio zadovoljan i remijem. Kakva su vaša očekivanja i kakve Rumunje očekujete? Analizirali ste ih, izgledali su dosta moćno protiv Rudara. Što se nas tiče, nikad ne pričamo o nekakvom rezultatu. Naravno da je uvijek idealna varijanta pobijediti i ne primiti gol. To je uvijek super, ali primarno ono o čemu razmišljam, ono o čemu pričamo u slačionici je naša izvedba, kako biti kvalitetniji, kako popraviti one stvari koje nisu bile dovoljno dobre. Što se suparnika tiče, zaista imaju širok kadar, mogu igrati unutar jednake formacije, bilo to 4-3-3 ili 4-2-3-1, mogu igrati na različite načine sa profilom igrača koji raspolažu, tako da sam svjestan da će biti zahtjevno, za koju opciju će se trener odlučiti, to ćemo vidjeti sutra na terenu. Gospodin Gašparević, izvolite. Treneru, čuli smo od vas da ste pomno sa suradnicima analizirali ekipu Steaue. Možemo li od vas čuti kako biste dijagnosticirali, kad biste komparirali sadašnji Hajduk i Steaue, ko ima veću kvalitetu? Pa dobro, ja uvijek najviše vjerujem u svoje igrače i svoju ekipu i protiv koga god da igramo ne želim raditi sad nekakvu komparaciju. Kažem, imaju kvalitetu, dobro su pokriveni po svim pozicijama, posebno se to odnosi na napadačke opcije, ali ja sam uvjeren da mi u ovom trenutku raspolažemo sa dovoljno i kvalitete i ovoga o čemu smo malo prije pričali, karakternog dijela, da sutra iznesemo tu utakmicu na pravi način. U kakvom je to ono prošao sastanak sa predsjednikom i sportskim direktorom? To bio krizni sastanak, je li to bio onako uobičajeni sastanak? Čisto malo nam probajte to opisati. Koliko možete? Pa, predsjednik prvo predsjednik zajedno sa sportskim direktorom osjetili su potrebu da se prije ove utakmice neke stvari iskomuniciraju. To je odrađeno i kažem, na nama je sad svima da sutra budemo pravi i da u kontekstu te energije, tog davanja, svega onoga što želimo na Poljudu, na domaćem terenu gledati od Hajduka, da napravimo sve da to bude tako. Bio je natjecateljski. Visoki C. Blaž, izvoli. Među ovim igračima, ozlijeđenim ili povratecima, niste spomenuli Caktaša. Mio, bravo, da. Mio je spreman za utakmicu. Odradio je normalan trening, tako da je sutra na dispoziciji. Imao je problem, dobio je udarac protiv Slavije u Sofiji uz glob. Dan pred utakmicu je pokušao trenirati, nije išlo. Znači, nije bilo nikakvog odmaranja s moje strane ili poštede ili bilo čega, nego jednostavno zdravstveni status nije bio dobar za utakmicu protiv Lokomotive. Sad je to u redu. Drugo pitanje vezano za Tomo Bašića. Znači, kako komentirate taj njegov transfer? A drugo, on ipak nije bio igrač s kojim ste počeli sezonu u prvih 11, u prva dva susreta. Dobro, Toma je kod mene igrao jako puno utakmica. To taj dio smo isto komentirali, da od rad na pripremama kod pojedinaca se reflektira na drugačije načine. On je sigurno jedan od igrača kojem malo duže treba da uđe u formu. Već na utakmici protiv Slavije u Sofiji je bio dobar, protiv Lokomotive je to isto bilo korektno. Što se tiče samog odlaska, stigla je ponuda koja klub zadovoljava i on,
ja kao trener to trebam prihvatiti i ništa, okrenuti se opcijama i igračima koje u slačionici imamo. Yes, colleague from Romania. Dobro večer, mister. I want to ask you if you took informations from Stelianu Filip and Ivan Pesic about FCSB, Steaua Bucharest, and if the Romanian player Stelianu Filip will be tomorrow in the group on the pitch or in the match. Filip will be in the squad tomorrow, and yes, they gave me all informations. Also, I have some other informations, and we are prepared for the match. Dobar dan treneru. Možete li pojasniti situaciju sa Nižićem i njegovoj nespremnosti? Je li to vezano za Virozu ili je vezano za transfer koji mu nije odobren? Dobro, u komunikaciji je rekao da se ne osjeća spremnim za utakmicu i ja to trebam poštivati. Kažem, svi oni igrači koji su u kadru trebam voditi računa o tome da oni budu sutra na pravoj razini. Večeras na treningu ili? Hoće. Razmišljate li o promjeni formacije za sutrašnju utakmicu ili ostajete kod 4-3-3 obzirom na da je dosta propusna bila u posljednjim utakmicama? Pa razmišljam o svemu. Sigurno da kad ekipa ima problem da razmišljaš o promjeni igrača na pojedinim pozicijama, da razmišljaš o promjeni formacije u nekom dijelu, onda opet to sigurno da nije dobro raditi nekakva velika odstupanja u odnosu na ono što radimo cijelo vrijeme, jer želimo da se igrači osjećaju što god mogu stabilnije, kvalitetnije unutar sustava i unutar svojih pozicija, ali sigurno da vrtimo još nekakve opcije koje bi nam s jedne strane donijele veću defanzivnu stabilnost, a opet da budemo i prema naprijed u toj završnoj trećini kvalitetniji i opasniji, i sve ono što donesemo do tih zadnjih 25-30 metara od gola da preko prilika i u konačnici preko golova da okrunimo. Sigurno da to nije lako, da ovisi jako puno i o profilu igrača i svega ostaloga, ali kažem, bavimo se sa svim tim i pokušavamo naći varijantu koja bi nam donijela napredak u igri u odnosu na ovo što imamo. Toma je otišao, talijanski mediji pišu da je Hajduk poslao ponudu za igrača Veroni. Nije točna informacija vezana uz to. Ne. Hvala. Ništa. Može dalje. Gospodin Gabelić, izvolite. Evo za Stanka, da se ne osjeća zapušteno ovdje, iako mi se čini da nekako više voliš biti na terenu nego ovdje, da si tamo više opušteniji nego ovdje pred novinarima. Reci mi kako ti gledaš na situaciju trenutnu u momčadi, odnosno sam si naglasio da kao mlad igrač koji si odrastao u ovoj sredini, da si čekao tu priliku i da nemaš namjeru tako lako ispustiti. Kako si zatekao atmosferu u slačionici, kako gledaš na taj koloplet igrača, ima vas 30 i nešto, je li svi razmišljaju na isti način, vidiš tu neke razlike, vidiš tu neke specifičnosti, možeš malo o toj atmosferi pričati? Mislim, kao što sam rekao, atmosfera je dobra. Mi svi znamo kakav je naš mentalitet u Splitu i kako šta očekuju od nas navijači i to, ali ne znam, ja ne mogu govoriti o druge kako oni to doživljavaju što se tiče, ali ja znam da ove utakmice je to da jednostavno to treba poginiti i za to se živi. I mislim da ćemo dobiti puno s tom utakmicom. Gospodin Maljković. Stanko, spomenuo si navijače, što bi im poručio pred utakmicom? Molim? Što bi poručio navijačima? Pa navijačima bi poručio da ćemo poginuti na terenu i da jedva čekam sutrašnju utakmicu. Ima li još pitanja? Any other questions?
Hvala na pozornosti i trening će biti otvoren prvih 15 minuta. Hvala vam, thank you.